Džungla i mali prijatelji. Priča o tigru Tiku i majmunici Mili. Jednom davno, duboko u zelenom srcu džungle, živjela su dva mala prijatelja, tigar Tiko i majmunica Mila. Tiko je bio mlad, znatiželjan tigar sa svijetlim prugama, a Mila je bila brza majmunica koja se obožavala ljuljati na najvišim granama drveća. Jednog dana, dok su se igrali kraj rijeke, Mila je primijetila da je Tiko zamišljen. Pogledala ga je svojim velikim očima i upitala: "Što te muči, Tiko?" Tiko je uzdahnuo i rekao: "Svi mi kažu da moram biti najhrabriji u džungli jer sam tigar, ali ponekad se bojim mraka u gustoj šumi." Mila je razumjela njegov strah. "Znaš, i ja se ponekad bojim kad je vjetar jak, a grane se njišu kao da će se slomiti. Svi imamo neki strah, ali hrabrost znači da svejedno nastavljamo dalje." U tom trenutku začuli su mali slabi glas kako doziva u pomoć. Bez razmišljanja, Tiko i Mila potrčali su u smjeru glasa. Pronašli su malenog ježa koji je upao u rupu među korinjem drveća. "Mila, možemo li mu pomoći?" upitao je Tiko. "Možemo, ali trebat će nam malo hrabrosti i mudrosti," nasmijala se Mila. "Tiko, ti si snažan, možeš kopati da oslobodimo ježa, a ja ću mu pomoći da se ne uplaši." I tako su Tiko i Mila udružili snage. Tiko je kopao svojim snažnim šapama, dok je Mila pažljivo razgovarala s ježom, hrabreći ga da ostane miran. Ubrzo su ga izvukli na svjetlost dana. Jež je zahvalno pogledao svoje spasitelje i rekao: "Hvala vam što ste me spasili, vi ste najhrabriji prijatelji u džungli." Tiko je ponosno podigao glavu, shvativši da hrabrost nije uvijek u tome da ne osjećaš strah, već da pomažeš drugima i suočavaš se sa svojim strahovima. Mila ga je prijateljski potapšala po ramenu i zajedno su nastavili dalje kroz džunglu, znajući da će uz prijateljstvo i malo hrabrosti uvijek biti spremni za nove avanture. I tako su Tiko, Mila i mali jež postali nerazdvojni prijatelji i često pričali drugima o tome kako su zajedno pobijedili strah i naučili pravu snagu prijateljstva.